Lijep pozdrav svima, dobrodošli na sedmi čas kursa Repetitori elementarne matematike, gdje zajedno ponavljamo elementarnu srednjoškolsku matematiku. Na današnjem času mi ćemo se baviti jednačinama koje se svode na kvadratne, tako da je vrlo bitno da već znate rješavati kvadratne jednačine, u što ja ne sumnjam, i malo ćemo se dotaći kvadratnih funkcija. Ok, pa da lagano krenemo. Ovdje odmah imamo jedan primjer jednačine koja se svodi na kvadratnu. Na koji način mi jednačinu svodimo na kvadratnu? To ćemo sada da vidimo. Piše x na četvrtu minus 13x na kvadrat plus 36 jednako je 0. Ovo je, kao što vidimo, jednačina četvrtog stepena, zato što ima x na četvrtu. Međutim, uvođenjem smjene mi ovu jednačinu vrlo jednostavno možemo svesti na kvadratnu. Kakve smjene? Pa evo primjer radi, ovo x na četvrtu možemo napisati kao x na kvadrat pa na kvadrat. Dakle, ova jednačina izgleda sada ovako. Dakle, x na kvadrat pa na kvadrat minus 13x na kvadrat plus 36 jednako je 0. I sada vidimo, ovdje imamo x na kvadrat i ovdje imamo x na kvadrat. I uzimanjem smjene, dakle uvođenjem, da je x na kvadrat jednako t, mi dobijamo sljedeću kvadratnu jednačinu. Dakle, t na kvadrat minus 13t plus 36 jednako je 0. Dakle, uvođenjem smjene x na kvadrat jednako je t, mi smo sa jednačine četvrtog stepena sišli na kvadratnu jednačinu. Ok, ovakve jednačine se nazivaju bikvadratne. Dakle, ove jednačine tu, koje su četvrtog stepena, a mogu se svesti, jer ne mogu se sve jednačine četvrtog stepena svesti na kvadratne jednačine, odnosno na jednačine drugog stepena. E, takve koje se mogu svesti, one se često nazivaju bikvadratne jednačine. Ok, i sada vrlo jednostavno možemo riješiti ovu našu kvadratnu jednačinu pod t. Možemo koristiti različite metode. Evo ja ću opet onu xox metodu, dakle nacrtamo tablicu kao za xox. I sada gledamo koji to brojevi kada se pomnože daju 36, a kada se saberu daju minus 13. Dakle, to su brojevi, evo na primjer, minus 4 i minus 9, jer minus 4 puta minus 9 su 36. S druge strane ovdje imamo t i t, dakle t puta t je t na kvadrat. I sada množimo u nakresno t puta minus 9 je minus 9t, t puta minus 4 su minus 4t. I zaista kada se sabere minus 9t i minus 4t dobijemo minus 13t. I pišemo jednačinu u faktorisanom obliku. T minus 4, što množi t minus 9, jednako je 0. I sada odavdje dobijamo dvije jednačine, linearne. Prva je t minus 4 jednako je 0, a druga je t minus 9 jednako je 0. Jer ovaj ovdje izraz može biti jednak nuli. Ili ako je t minus 4 jednako 0, odnosno t minus 9 jednako 0, odnosno ako je kompletan izraz jednak 0, odnosno to je to. Dakle, t minus 4 jednako 0, odnosno t minus 9 jednako 0. I sada gledamo, u ovome slučaju t jednako 4, u ovome drugom slučaju t jednako 9. U redu. Međutim, nama se ne traži t, nama se traži x. Pa sjetimo se smjene koju smo uveli. Dakle, x na kvadrat jednako je t. Pa sada pišemo x na kvadrat jednako je 4. Odakle dobijamo dva rješenja. x1 jednako je 2 i x2 jednako je minus 2. Ok, jer je ovo kvadratna jednačina pa ima
četiri rješenja. Kada sve korijenujemo, dobijemo plus minus korijen iz 4, što je plus minus 2. Ovdje imamo x na kvadrat jednako je 9, odakle dobijamo x3 i x4, x3 dakle jednako je 3 i x4 jednako je minus 3. Ok, i to su rješenja ove naše jednačine. x1, x2, x3, x4. Dakle, jednačina je četvrtog stepena, pa mora imati 4 realna ili kompleksna rješenja. Ok, mi idemo dalje. Imamo sljedeći primjer. Ovdje vidimo 5x minus 1 pa na kvadrat, plus 4 što množi 5x minus 1, minus 5 jednako je 0. Ovo naravno možemo kvadrirati pa sve razložiti i tako dalje, međutim mnogo nam je jednostavnije da uvedemo opet smjenu. Pa kažemo 5x minus 1 jednako je t. I sada ovdje umjesto 5x minus 1 i ovdje umjesto 5x minus 1 pišemo t. Pa imamo sada jednačinu t na kvadrat plus 4. T minus 5 jednako je 0. Da provjerim samo jesam dobro uvrstio, jesam. Ok. I sada opet možemo faktorisati ovu jednačinu. Dakle, t na kvadrat je t puta t, a minus 5 možemo napisati kao 5 puta minus 1. I zaista t puta minus 1 su minus t, t puta 5 su 5t, minus t i 5t kad se saberu daju plus 4t. I sada u faktorisanom obliku mi imamo jednačinu t plus 5, jer vidite ovdje znak plus, i imamo t minus 1, što je jednako 0. I imamo sada dvije linearne jednačine, t plus 5 jednako je 0 i t minus 1 jednako je 0. Iz prve jednačine dobijamo t1 da je jednak minus 5, a iz druge jednačine dobijamo da je t jednako 1. Ok, međutim nama se tražilo koliko je x, pa sada vraćamo ovu smjenu. Kažemo 5x minus 1 jednako je minus 5, odavde slijede 5x jednako dakle 5x je jednako minus 5 i plus 1 su, dakle minus 5 plus 1 su 4 i x je jednako 4 petine. A ovdje sa druge strane imamo 5x minus 1 jednako je 1. I imamo sada 5x jednako je 2, x je jednako 2 petine. Evo ga. Ovo nam je x1, ovo nam je x2. U redu, evo samo da prekontrolišemo da nam je sve ok. Dakle, t na kvadrat plus 4t minus 5, u redu, t plus 5 minus 5, 5 puta minus 1 su minus 5, t puta minus 1 minus t, ok, sve nam je ok, u redu. Ovo bi bila rješenja ove naše kvadratne jednačine. Dobro. Ovdje sada imamo proizvod dvije kvadratne jednačine. I naravno kada imamo proizvod umnožak, rješavamo na sličan način kao što smo rješavali malo prije kod proizvoda linearnih jednačina. Dakle, ili ovaj prvi izraz jednak nuli ili je drugi izraz jednak nuli. Pa ćemo sada to fino da riješimo. Dakle, x na kvadrat minus 1 jednako je nuli, x na kvadrat jednako je 1, x 1, 2 jednako je plus minus 1. To su prva dva rješenja. E sada rješavamo ovaj dio x na kvadrat minus 2x minus 8 da je jednako nuli.
I sada ovo možemo opet našom xox metodom. X puta x u x na kvadrat. Koja dva broja kada se pomnože daju minus 8? To su brojevi 2 i minus 4. I imamo ovdje, oni kad se saberu, x puta minus 4 su minus 4x i ovdje imamo 2x i kada se minus 4x i 2x sabere dobijemo tačno minus 2x. Dakle, možemo ovo faktorisati kao x plus 2 što množi x minus 4 i jednako je 0. I sada imamo dalje x plus 2 jednako je 0 i x minus 4 jednako je 0. Odavde dobijamo treće rješenje, x3 jednako je minus 2. I odavde dobijamo četvrto rješenje, x4 jednako je 4. Kao što vidite, ovi zadaci su prilično jednostavni. Jednostavni su kad znamo rješavati obične kvadratne jednačine. Ok, imamo ovdje jednu kubnu jednačinu. U ovome slučaju ova kubna jednačina je fina. Zašto fina? Zato što je možemo jednostavno faktorisati. Iz ova prva dva člana izvučemo x na kvadrat, a iz ova druga dva člana možemo izvući 4, odnosno minus 4. Pa hajdemo to lagano da uradimo. Ako izvučemo x na kvadrat, imamo x minus 1. Ako ovdje iz druga dva člana izvučemo minus 4, imamo opet x minus 1, da je jednako 0. I sada kada iz oba ova člana izvučemo x minus 1, ostane nam x na kvadrat minus 4, da je jednako 0. I sada proizvod jednak je 0, ako je jedan od faktora jednak 0, tako da gledamo, x minus 1 jednako je 0, odakle slijedi x1 da je jednako 1, to nam je prvo rješenje. A drugo rješenje i treće dobijamo iz jednačine x na kvadrat minus 4 jednako je 0, odakle dobijamo treće i četvrto rješenje, dakle x na kvadrat jednako je 4, pa je to plus minus 2. Pardon, dobijamo drugo i treće rješenje. Kubna jednačina, dakle trećeg stepena, pa ima samo tri rješenja. Ok, to bi bilo to za taj zadatak. Idemo u sljedeći primjer. Ovdje imamo razlomak. I rekli smo, razlomak je jednak nuli u kom slučaju? Samo ako mu je brojnik jednak nuli. A nazivnik nikako ne smije biti jednak nuli. Pa hajmo da najprije nađemo definicijono područje, odnosno koje to brojeve možemo ubacivati umjesto x-a, a koje brojeve ne možemo. Dakle, x na kvadrat, dakle ovo je dole nazivnik, minus 3x plus 2, to nikako ne smije biti jednako 0, znači različito od 0. Pa sad da vidimo koji to brojevi nam daju 0, x puta x u x na kvadrat i 2 puta minus 2 i minus 1 nam daju 2, a kad se saberu nam daju minus 3x. Tako da sada imamo x minus 2 što množi x minus 1. Jednako je 0. I dobijamo, znači to ne smije biti jednako 0, i dobijamo da x mora biti različito od 2 i da x mora biti različito od 1. Ok. E sada da vidimo čemu jeste x jednako. Dakle, razlomak jednak je 0 ako mu je brojnik jednak 0. Dakle, ako mu je ovaj brojnik jednak 0. Pa hajmo sada da vidimo. X na kvadrat plus 7x minus 8 jednako je 0. Pa da vidimo kada je ovo jednako 0. Možemo opet ovu našu metodu faktorisanja da probamo. X
imamo, dakle, x i x, x puta x daju x na kvadrat, i brojevi, na primjer, minus 1 i 8, kada se pomnože daju minus 8, a 8x i minus 1x, kada se saberu, daju plus 7x. Tako da možemo sada pisati x minus 1, što množi x plus 8, da je jednako 0. Odavlje dobijamo da je rješenje x jednako 1, a odavlje dobijamo da je rješenje x jednako minus 8. Međutim, mi smo već ranije rekli da x mora biti različito od 1, zbog nazivnika. Tako da ovo rješenje ovdje odbacujemo i konačno rješenje nam je x jednako minus 8. Ok, idemo sada dalje. Ovdje imamo oduzimanje razlomaka i šta prvo radimo? Naravno, određujemo domen. Čim imamo razlomke, moramo najprije odrediti domen. Dakle, x plus 1 mora biti različito od nule, x minus 1 mora biti različito od nule, a x na kvadrat minus 1 je u suštini x minus 1 što množi x plus 1. Tako da, kada već odredimo domen, bit će uključen. Dakle, odavde slijedi da x mora biti različito od minus 1, a odavde slijedi da x mora biti različito od 1. Dakle, ako pri rješavanju ove naše jednačine dobijemo da je x jednako 1 ili minus 1, to rješenje odbacujemo. Ok. Ono što sad ovdje dalje radimo jeste da pomnožimo sve sa najmanjim zajedničkim sadržajcem, a najmanji zajednički sadržajac je x na kvadrat minus 1, zato što to možemo u suštini napisati kao x minus 1, što množi x plus 1. A x plus 1, x minus 1, dakle već imamo uključeno ovdje. Sadrži se u ovome izrazu. Dakle, pomnožimo se x na kvadrat minus 1 i dobijamo 4 što množi x minus 1, minus x plus 1, što množi x plus 1, odnosno x plus 1 na kvadrat, da je jednako x na kvadrat minus 5. Ok. Sada ćemo ovo da raspišemo, izmnožimo sve što treba, imamo 4x minus 4, i sada ovdje imamo minus x na kvadrat plus 2x plus 1, jednako je x na kvadrat minus 5. Ok. Imamo dalje 4x minus 4, minus x na kvadrat, minus 2x, dakle minus je ispred zagrade, i ovo ne smijemo zaboravljati, minus 1, jednako je x na kvadrat minus 5. Ok, sada sređujemo. X na kvadrat i još ovaj 1x na kvadrat, to će biti x, 2x na kvadrat. Minus 4 i minus 1 su minus 5 i ovo minus 5 se anuliraju. I imamo još 4x i minus 2x, to nam je jednako 2x, pa kad pređe na drugu stranu bit će minus 2x. I to nam je jednako 0. Sada možemo izvući 2x i ostane nam x minus 1, što je jednako 0. I sada ovdje imamo 2x da može biti jednako 0. Ili x minus 1 da može biti jednako 0. Iz ove prve jednačine dobijamo da je x jednako 0. A iz druge jednačine dobijamo da je x jednako 1. Međutim, rekli smo x ne smije biti jednako 1, pa ovo ovdje rješenje mi odbacujemo. Dakle, uzimamo samo ovo rješenje x jednako 0.
Okay. Sada prelazimo na kvadratne funkcije. Okay. Kvadratna funkcija koji sve ostale funkcije, dakle, imaju domen, imaju kodomen, imaju svoj grafik, pa da se malo podsjetimo svega toga. Dakle, rekli smo da je funkcija pravilo po kojem svakom elementu iz jednog skupa pridružujemo tačno jedan element u drugom skupu. I to je bila definicija funkcije. I kvadratna funkcija izgleda ovako. Dakle, f od x jednako je a x na kvadrat plus bx plus c. U redu. I kao što možete vidjeti, ovdje nema nikakvih ograničenja na x. Dakle, x može biti bilo koji broj, tako da je nama domen kvadratne funkcije čitav skup realnih brojeva. Dakle, domen je čitav skup realnih brojeva. Ili možemo reći x pripada skupu R. U redu. Što se tiče grafika kvadratne funkcije, on je parabola. Pa evo da približimo kako to izgleda. Nacrtaćemo za jedan jednostavan slučaj, y jednako x na kvadrat, dakle ovo x osa, ovo je y osa. I ono kako mi generalno možemo crtati, jeste da uzmemo par tačaka i da vidimo vrijednosti x i y. Ako je dakle ovdje x jednako 0, i y će biti jednako 0. Ako je x jednako 1, i y će biti jednako 1. Ako je x jednako 2, y će biti jednako 4. Ako je x jednako minus 1, y će biti opet jednako 1, jer minus 1 na kvadrat daju nam 1. Minus 2 na kvadrat će također opet biti 4. Ok, pa hajde sada da to nacrtam. Ovdje imamo 0, ovdje imamo jedinicu, ovdje imamo dvicu. Ovdje imamo minus jedinicu i ovdje imamo minus dvicu. Ovdje imamo 1, 2, 3, 4. Ok, i rekli smo, za x jednako 0 dobijamo y jednako 0. I to je ova tačka ovdje, 0, 0. Za x jednako 1 dobijamo vrijednost na y da je jednako 1. Za x jednako 2, 2 na kvadrat su 4, dobijamo vrijednost 4. Za minus 1 dobijamo opet vrijednost 1 i za minus 2 dobijamo opet vrijednost 4. I sada jednostavno provučemo i dobijemo, dakle provučemo liniju kroz tačke i dobijemo parabolu. Dakle, ova kriva naziva se parabola. I ona ima svoj vrh. Evo ga tu. I kao što vidite, parabola je simetrična. Što znači simetrična? Dakle, kakva je s jedne strane ekstrema, odnosno ovoga vrha tjemena, takva je i sa druge strane. Dakle, kakva je ovamo, takva je i ovamo. Ok. U redu. I sad nas često interesuje kako da odredimo ovaj vrh ovdje. Kako da znamo koordinate vrha
I šta nam u suštini ovaj graf ovdje predstavlja? Kako da očitavamo rješenja? Pogotovo će nam to biti korisno kod rješavanja kvadratnih nejednačina. Ok, pa hajmo ovako razmisliti. Ako imamo koordinatni sistem, malo sam ga ružno nacrtao, evo ga, ravna linija, i imamo ovdje y osu, ovdje imamo x osu, i sada imamo sljedeću situaciju. Ako ova parabola sječe x osu u dvije tačke, onda su to tačke x1 i x2. To su dakle naša rješenja kvadratne jednačine kada bi ovu funkciju izjednačili sa nulom i dobili bismo dvije tačke. I to su te dvije tačke gdje funkcija presjeca x osu. I u ovom slučaju, pošto smo dobili dva realna rješenja, diskriminanta kvadratne jednačine je pozitivna, veća od nule. Ok. Ako imamo slučaj da parabola, kao što je to ovdje, dotiče x osu, onda to znači da imamo jedno rješenje. Dakle, to je bilo x1, 2 jednako je 0. Dakle, i u tom slučaju diskriminanta nam je jednaka 0. Dakle, x1 jednako je x2. A u slučaju da parabola nikako ne dotiče x osu, onda to znači da nemamo realnih rješenja. I u tom slučaju diskriminanta nam je manja od nule. E sada, ako nam je ovaj koeficijent uz kvadratni član veći od nule, dakle ako nam je a veći od nule, onda je naša parabola happy, nasmijana, dakle okrenuta je prema gore. A u slučaju da je koeficijent uz x kvadrat negativan, onda nam je parabola, hajmo reći, namrgođena. Onda imamo sljedeću situaciju. Dakle, imamo parabolu koja nam je tugi, znači tužna. Evo je. Dakle, ovo je za slučaj a manje od nule. Pa bi ovo bilo x1, x2. U slučaju da dotiče na samo jedno mjesto, onda bi to bilo x1 jednako x2, dakle ovo nam je ako je diskriminanta veća od nule, ovo ako nam je diskriminanta jednaka nuli i ne sjeće nikako x osu, to je u slučaju ako nam je diskriminanta manja od nule i nemamo realnih rješenja. Ok. I sad postavlja se pitanje kako pronaći ovaj vrh. Evo ovaj vrh ovdje. Kako pronaći ga? Mi vidimo da se on nekako nalazi tačno na sredini između x1 i x2. Dakle, da je x koordinata vrha, odnosno tjemena, dakle xt je tačno na sredini. Dakle, xt nam je jednako x1 plus x2 kroz 2. Međutim, vi znate da mi uvijek nemamo realnih rješenja i mi bismo nekako unaprijed da možemo nacrtati ovu parabolu bez da rješavamo kvadratnu jednačinu. Dakle, da je čisto onako skiciramo, a to možemo uraditi, ako znamo vrh, ako znamo vrh parabole i gdje parabola sječe y osu. Ok. E sad, rekao gdje parabola sječe y osu. Šta znači sječe y osu? Dakle, ako imamo koordinatni sistem xy i imamo parabolu koja sječe y osu. U tački presjeka x nam je jednako nuli. Pa ako uvrstimo sad primjer radi ovdje x da nam je jednako nuli,
dobijamo da je tačka prijeseka u suštini ovo C. Dakle, C, y jednako C je tačka u kojem parabola sječe y osu. Ok. Dakle, tačka 0, C je tačka gdje parabola sječe y osu. Dakle, presjek sa y osom, y presjek. A presjek sa x osom su rješenja kvadratne jednačine x1, x2. A tjeme, odnosno vrh parabole, dobijamo tako što izračunamo x1 plus x2 kroz 2, a y od t dobijemo tako što to rješenje uvrstimo u našu kvadratnu jednačinu i dobijemo, odnosno kvadratnu funkciju, i dobijemo y. Naravno, postoji i lakši način za određivanje tjemena. Evo samo da malo pomjerimo ovo. Dakle, mi znamo da x1 jednako, prema kvadratnoj formuli, minus b plus minus korijen iz diskriminante kroz 2a, pardon, plus. A da nam je x2 jednako minus b minus korijen iz diskriminante kroz 2a. I sada mi jednostavno možemo uvrstiti x1 i x2 i podijeliti to sa 2 i da dobijemo da nam je u suštini x tjemena jednako minus b kroz 2a. Evo ga. Dakle, to bi nam bila x koordinata tjemena. A y koordinatu tjemena dobijamo tako što jednostavno u našu sad kvadratnu funkciju ax na kvadrat plus bx plus c uvrstimo, dakle, umjesto x-a minus b kroz 2a i dobijemo y t. I to kada uradimo, dobijemo minus diskriminanta kroz 4a. To možete samostalno da provjerite. Ok. Dakle, koordinate vrha, odnosno tjemena parabole su x koordinata minus b kroz 2a, y koordinata minus d kroz 4a. I vrlo jednostavno možemo izvesti. Dakle, ovo dvoje saberemo, dobijemo minus 2b kroz 2a, minus 2b kroz 4a, i onda ovdje ćemo imati, dobijemo minus 2b kroz 2a, i kad podijelimo još sa 2, dobijemo minus b kroz 2a. Ok, sada je ok. I kada to uvrstimo u našu funkciju, dobit ćemo ovo ovdje, minus d, dakle gdje d je diskriminanta, b na kvadrat minus 4ac kroz 4a. Ok. I dovoljno je da upamtite ova dva izraza za x tjemena i y tjemena. U redu. Dobro. Dakle, znamo odrediti vrh i znamo odrediti presjek sa y osom. Presjek sa x osom je kad nađemo rješenja x1 i x2, ako ih ima. U redu. I hajmo sada na primjere. Imamo ovdje da je f od x ax na kvadrat plus bx plus c. I imamo da nam je poznato f od 0 da je jednako 2, f od 1 da je jednako 3, f od minus 12 da je jednako 2. Evo samo da još jedan put provjerim da li sam tačno prepisao. F od minus 2 jednako je 12.
Ok, sve je ok. I traži nam se f od 1 kroz korijen iz 2. Da bismo odredili koliko je f od 1 kroz korijen iz 2, dakle kolika je vrijednost kvadratne funkcije u vrijednost 1 kroz korijen iz 2, mi najprije moramo odrediti koeficijente a, b i c. I to ćemo odrediti na osnovu ovih podataka koji su nam dati. Pa hajmo da to odredimo. Dakle, f od 0, dakle umjesto x pišemo 0, a puta 0 na kvadrat plus b puta 0 plus c jednako je 2. Odavde zaključujemo da nam je c jednako 2. I već smo našli koeficijent c. F od 1 jednako je a puta 1 na kvadrat plus b puta 1 plus c, a c nam je jednako 2, jednako je 3. I imamo a plus b da je jednako, fino napišemo ovo b, a plus b jednako je 3 i ovo 2 kad pređe na drugu stranu bit će 1. Dakle, imamo jednačinu a plus b jednako je 1. I dalje imamo da nam je f od minus 2 jednako 12. Odnosno, ako sada napišemo a puta minus 2 na kvadrat, dakle gdje god je x uvrštavamo minus 2, plus b puta minus 2 plus 2 jednako je 12. 4a minus 2b jednako je 10. Ok. Imamo drugu jednačinu. I sada ovdje imamo sistem od dvije jednačine sa dvije nepoznate koje možemo riješiti vrlo jednostavno. Evo, na primjer, možemo, evo sam da prepišemo to, a plus b jednako 1. I imamo 4a minus 2b jednako je 10. Pomnožimo sve sa minus, pardon, pomnožimo sve sa plus 2 i dobijemo 2a plus 2b jednako je 2. 4a minus 2b jednako je 10. I ovo sada saberemo i dobijamo 6a jednako je 12. Odakle slijedi da je a jednako 2. I sada, uvrstivši ovo a jednako 2 u ovu ovdje prvu jednačinu, možemo jednostavno izračunati koliko nam je b. A plus b jednako 1, dakle 2 plus b jednako 1. Zaključujemo odavdje da nam je b jednako minus 1. Ok, dakle, imamo da nam je a jednako 2, da nam je b jednako minus 1 i da nam je c jednako 2. I sada možemo kreirati našu kvadratnu funkciju. F od x jednako je 2x na kvadrat minus x plus 2. Dakle, ovo je naša kvadratna funkcija. I sada vrlo jednostavno možemo odrediti koliko je f od 1 kroz korijen iz 2. 2 puta 1 kroz korijen iz 2 na kvadrat minus 1 kroz korijen iz 2 plus 2. I dobijemo rezultat. Ovo kada se kvadrira, 1 na kvadrat je 1, korijen iz 2 na kvadrat je 2, 2 i 2 se skrate, dakle imamo 1 plus 2 su 3, minus 1 kroz korijen iz 2. Evo ga, ovo je bio konačan rezultat. U redu. Kaže, dat je skup parabola y jednako kx na kvadrat minus 2k plus 1x plus 2, što množi k plus 1. Odrediti onu parabolu ovog skupa koja dostiže ekstremnu vrijednost za x jednako 2. Dakle, ekstremnu vrijednost. Dakle, ova ovdje funkcija, dakle imamo familiju funkcija, skup funkcija, skup parabola, i za različito k, konkretno k, mi dobijemo neku konkretnu parabolu.
E sad nas interesuje da pronađemo onu parabolu, dakle, koja ima ekstrem za x jednako 2. Dakle, ima minimum ili maksimum za x jednako 2. Dakle, x tjemena mora biti 2. I sad mi, ako se sjetimo od malo prije, x tjemena računamo kao minus b kroz 2a. U redu. Minus b kroz 2a. I sada treba da odredimo šta nam je ovdje b, a šta nam je ovdje a. Ako pogledamo, b nam je... b nam je minus 2k plus 1, a a nam je k. Evo. I sada, uvrštavajući to, izjednačavajući to sa 2, mi ćemo da dobijemo k. Ok. I sada to možemo uraditi. Znači, 2k plus 1, jer minus i minus se ponište. Kroz 2a, odnosno a nam je k, pa je to 2k i sve je to jednako dvici. I sada treba da riješimo ovo. Dakle, 2k plus 1 jednako je 4k, naravno k mora biti različito od nule. Prebacimo poznate na jednu, nepoznate na drugu stranu i dobijamo, dakle, 2k da nam je jednako 1, odnosno k nam je jednako 1 polovina. U redu. I sada ovo k jednako 1 polovina mi uvrštavamo i dobijamo konkretnu kvadratnu jednačinu, odnosno konkretnu kvadratnu funkciju. Y jednako 1 polovina x kvadrat, dakle x na kvadrat polovina, minus što množi 2 puta k plus 1, k nam je 1 polovina, i plus 2, i 1 polovina plus 1. I dobijamo kvadratnu funkciju, x na kvadrat kroz 2, ovdje imamo 1 plus 1 su 2, minus 2x, i na kraju imamo slobodan član, plus 3. Evo. Ovo je naša kvadratna funkcija za konkretno k. I sada se traže presječne tačke tako dobijene parabole. Dakle, presječne tačke sa x osom. Kako dobijamo presječne tačke sa x osom? Pa tako što riješimo ovu jednačinu. Dakle, presječne tačke dobijamo ako y jednako 0. Presječne tačke sa x osom dobijamo ako y jednako 0, a presječne tačke sa y osom dobijamo ako nam je x jednako 0. Dakle, x na kvadrat kroz 2 minus 2x plus 3 jednako je 0. I pišemo x 1 2 minus b, to će biti plus 2, plus minus kvadratni korijen b na kvadrat je 4, minus 2 na kvadrat je 4, minus 4 puta 3, 4 puta a, c nam je 3, i ovo nam je 1 polovina, kroz 2 puta a nam je 1 polovina, 4 puta 3 su 12, i puta 1 polovina je 6. Dakle, imamo pod korijenom 4 minus 6, dakle, diskriminanta nam je jednaka minus 2. Dakle, diskriminanta nam je manja od 0, imali bismo korijen iz negativnog broja, odakle slijedi da nema realnih rješenja.
odakle slijedi da nema presjeka sa x osom. Jer prisjetite se, ako je diskriminanta manja od nule, onda parabola ne sječe x osu, ni u jednom, ni u drugom slučaju. Ako je diskriminanta jednaka nuli, onda dodiruje parabola x osu, i ako je diskriminanta veća od nule, onda imamo da parabola sječe x osu u dvije različite tačke. Ok, to je to što se tiče ovoga časa, nadam se da vam je bilo korisno. Ako vam se ovaj čas svidio i ako vam je koristio, pretplatite se na kanal i lajkujte video. A mi u narednom času nastavljamo da radimo kvadratne nejednačine. Prijatno, doviđenja.